možemo vas sve pozdraviti I želim evo na početku našem novom šefu stručnog stožera koji će kasnije pozdraviti, predstaviti svoje pomoćnike, suradnike. Sigurno da I nas ovo iznenadilo I ovu prigodu koristim da se zahvalim Slavenu Muzi za sve ono što je napravio za Široki Brijeg, a puno je napravio. Osvojio je klub od dolaska, osvojio je drugo mjesto s klubom, promovirao igrače nogometnog kluba Široki Brijeg I ostavio ono što je za sve pohvalno ostavio Široki Brijeg na prvom mjestu. Nadam se da će Široki Brijeg ostati I poslije ovoga svega na prvom mjestu I sigurno da nije bila laka odluka, ali je klub taj koji je iznad svega I sigurno da uz potporu I rad novog šefa stručnog stožera koje se poklopile u onom trenutku kad smo razgovarali sa gospodinom Musom, nismo ni imali ideju ko bi šta trebao biti, ali evo, sretni smo da nam se poklopile nekakve naše želje u tom trenutku I sigurno sam da će gospodin Slaven Musa elaborirati blažu sve ovo što je bilo u proteklom periodu, taj dio I da će iz svega toga Blaž Slišković kao korijene širokobriješki nastaviti sa širokobriježanima I da donesemo ovdje prvo mjesto na pecare, a I sigurno da želimo da s klubom uđemo I u finale kupa što otvara mogućnost da dva trofeja stignu. Sigurno da to neće biti lako, da zadaća klubova koji su nas ustigli I ovaj dio rezultata koji u ovom trenutku nisu išli na ruke Širokom Brijegu, da će ova utakmica već u srijedu polučiti dobre rezultate, da će Široki Brijeg ostati na prvom mjestu I evo, s te strane želim kao direktor kluba uzeti odgovornosti na sebe, da kažem da te igre koje su bile I malo nedostatak sreće nisu popratile ona naše želje I želje uprave da nastavimo I da osiguramo veću bodovnu razliku. Sigurno da ćemo opravdati očekivanje svih naših vjernih navijača, pogotovo naših škripara I da, evo, počinje od danas sigurno nova era zacrtana. Nismo nikad shvaćali da će doći do promjene trenera kad je na prvom mjestu, ali evo I to se dešava. Klub je donio takvu odluku uprava kluba I nadam se da će Blaž Slišković vratiti ono što se očekuje od njega, igru, agresivnost I da Široki Brijeg urača ka osvajanju titule. Hvala. Hvala gospodine Bevandi, sada će vam se obratiti gospodin Slišković nakon 4 godine ponovno na pecari. Pozdravljam sviju. Hvala za ovako interesovanje što ste se odazvali da dođete na ovu press konferenciju. A ništa, nakon 4 godine ponovo sam trener Širokog Brijega I naravno da mi je velika čast I zadovoljstvo što sam ponovo tu. Kao što je direktor Bevanda rekao, apsurdna je situacija da dođe do razlaza sa trenerom u trenutku kada je praktično Široki Brijeg na prvom mjestu, ali rezultati u zadnjih nekoliko utakmica nisu bili na razini očekivanja I nivoa Širokog Brijega, tako da je došlo do promjene. I eto, ja sam počeo na ovu funkciju najviše iz želje da osvojimo titulu, u što vjerujem. Široki Brijeg ima I kvalitet I moć da ove godine bude prvak Bosne I Hercegovine, naravno da će imati konkurente u 3-4 kluba, kao što su Sarajevo, kao što je Zrinski I Željezničar, ali vjerujem da ćemo izaći veoma brzo iz krize rezultata, da ćemo pokušati na neki način kroz kvalitetnu igru, agresivnu I ofanzivnu, da I navijače Širokog Brijega obradujemo. Sve u svemu, eto, prihvatio sam ovaj poziv, prije svega iz nekih svojih osobnih ambicija,
a i iz neke pod navodnicima obaveze prema Širokom Brijegu, jer tu su moji korijeni i kao što sam i bezbroj puta prije toga rekao, po mom mišljenju Široki Brijeg je najorganizovaniji klub u zadnjih 10 godina u Bosni i Hercegovini i svakako da uvjeti za rad su ovdje optimalni i zbog toga sam prihvatio rad ovih mjeseci 20 dana. Ništa bitno se neće promijeniti u stručnom stožeru, s tom razlikom što će se priključiti Mario Bazina, koji je 2011. skupa sa mnom radio dok sam ja ovdje bio trener, tako da ono što Mario može pokazati igračima, njegov autoritet, njegovo znanje, sigurno da će nam samo koristiti. Pozvao sam ga, on se veoma rado odazvao tom pozivu, tako da mi je drago što će nam se priključiti. Tu ostaje Ante Kopić kao pomoćni trener, isto Marić kao trener golmana, tu ostaju i dalje isti fizioterapeuti i doktori, tako da s te strane nema nekih velikih promjena. Nastojat ćemo da u što kraćem roku neke stvari koje sam već kroz razgovor sa ljudima u klubu došao do spoznaje o nekim stvarima koje treba što prije promijeniti, pokušati promijeniti. Izanalizirat ćemo zadnji period, vidjeti koji su razlozi ove krize rezultata, možemo čak reći i krize igre, tako da što prije to izanaliziramo, pronađemo uzroke i da ih otklonimo i da pokušamo ponovo da Široki bude ono što je bio prije 4-5 kola, lider Bosne i Hercegovine sa par bodova prednosti. Nažalost, ta bodovna prednost se istopila i naravno klub je povukao potez kakav je povukao, jer je došlo u pitanje to prvo mjesto. Vjerujem, a ne bih to ni prihvatio ovaj izazov, da će Široki ostvariti cilj i biti prvak Bosne i Hercegovine godine, iako kažem, ponavljam, imat će veoma opasne konkurente do samog kraja prvenstva. Na nama je da gledamo od utakmice do utakmice, da mi pokušamo da igramo kvalitetno, efikasno, agresivno i da osvajamo bodove i da nas ne interesira rezultat drugih klubova. Vjerujem da ćemo u tome uspjeti, kažem, ne bih ovo ni prihvatio da ne vjerujem u to i na kraju krajeva svaki trener vjeruje u svoj rad i uspjeh, tako i ja. I nadam se da ćemo 35. kada je činjen se zadnja utakmica prvenstva, na moj rođendan, ostvariti ono što svi priželjkujemo, to je postati prvaci Bosne i Hercegovine. Hvala gospodinu Sliškoviću, gospodin Mario Bazina, Mario Zvod. Pa evo, ja ne bih šta puno dodati, važi Josip su puno toga rekli, prije svega želim vas sve pozdraviti i smatram se privilegirani da mogu raditi u narodu iz ranijem klubu i u klubu i u gradu u kojem sam rođen i sa trenerom kao što je Blaž Sliškovic. Mislim da je jedno veliko novo iskustvo za mene, veselim se tome, nadamo da ćemo taj naš optimizam koji smo rekli, da ćemo uspjeti na momčad prenijeti u ovom kratkom razdoblju i da ćemo se na kraju svi veseliti i jednu uspješnu sezonu stvari privesti kraju. Hvala. Hvala gospodinu Bazinja. Još nešto želi dodati? Pa evo, moram vam reći ekskluzivno, znači ne samo što je Mario Bazina, prijedlog Blaža Sliškovića, pomoćnik, asistent u stručnom stožu, Mario Bazina je danas i uposlenik kluba, tako da Mario Bazina se vraća na pecaru i sa Mario Bazinom i svim našim trenerima i Dini, sa Blažom, ćemo vidjeti šta dalje, kako je, tako da Mario opet ponovo se vraća u klub gdje se poči malo i sigurno da danas to može radovati kao taj dio suradnje i sigurno da je sinoć što urodilo u plodu razgovora između predsjednika kluba gospodina Zlatana Mija Jevića i mene i Marija i sigurno da možemo biti sretni da Široki Brijeg se jača još
u ovim igračkim, u trenerskim, trenerskim i sigurno da evo dvije legende nogometne, čovjek koji je dokazao se kao trener i izbornik, Blaž Stišković, i Mario koji je na putu da postane, a nedavno je diplomirao na profi licenci, završio studije, tako da evo, širokom prilikom može biti sretan sa tim. Hvala.